3, 2, 1. Dobar dan, dobrodošli u novu epizodu podcasta Gimnazije. Ja sam Lana Lucović, a danas su sa nama Dorija Vrdoljak i Marina Gvozdenović. Dobro nam došla. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Marina, ti si pobjednica ovogodišnjeg školskog natjecanja u pisanju poezije, te si dobila i 3. mjesto na županijskom natjecanju pisanja poezije. Kada se razvila ta tvoja ljubav prema poeziji? Pa, ja pišem od kad znam za sebe. U početku su to bili neki jednostavni reci, danas sam došla do nekih malo onih koji su kompleksni. To se valjda razvija i dođe s iskustvom. I samim time smatram da je pisanje zapravo jedan živ proces koji se stalno mijenja i raste. Baš kao i naš jezik. Pretpostavljam da je sve počelo zbog bajki u vrtićkom dobu. Tek sam kasnije shvatila da je zapravo sve ono što mi okom vidimo jedna priča. Naravno, također smatram da jedna osoba ne može ispričati baš svaku priču, jer ta priča treba njega privući i on treba osjećati emocije te priče. Dorija, ti si pobjednica ovogodišnjeg natjecanja u recitiranju poezije, školskog natjecanja. Kako se razvila tvoja ljubav prema recitiranju? Pa ja bih rekla da je sve to krenulo u 6. razredu kad sam se na nagovor starijeg brata pridružila dramsko-recitatorskoj sekciji u svojoj školi. Završila sam osnovnu školu Antuna Branka Šimića koja je već godinama tradicionalno priređivala Šimićeve večeri poezije. Tada u 6. razredu sam prvi put sudjelovala i onda sam par puta nakon, osim što sam sudjelovala, čak bila voditeljica cjelokupnog programa i tu sam otkrila tu svoju strast i ljubav prema recitiranju i koliko zapravo u tome uživam. Marina, možeš nas malo uvesti u tematiku te tvoje pjesme Akvarel ljubavi, kako si je napisala, kada, možda, kako se to sve dogodilo? Pa evo, na primjer, mogu zaista reći da sam napisala dosta priča. Kad su pjesme u pitanju, time se još uvijek ne mogu pohvaliti, jer stvarno nije jednostavno napisati jednu pjesmu. U pjesmi se moram izraziti s puno manje riječi i svaka ta riječ mora se opravdati zašto ima svoje mjesto u toj pjesmi. Sam Akvarel ljubavi u početku bio priča koju sam odlučila preoblikovati u pjesmu. Barem sam htjela pokušati i naravno to mi je bio veliki izazov i to može biti i odgovor zašto sam napisala ovu pjesmu. Samo pisanje, pa to je trajalo u pitanju par mjeseci. Čak i finalna verzija koju je Dorija recitirala je bila nadograđivana i mijenjana oko 20 puta. Tema Akvarela ljubavi je možda bila jedna velika ljubav koja nije završila ni smrću, zato što je ostavila trag, jer i nakon što neko vrijeme prođe, osim boli imamo i uspomene. Dorija, ti si učenica 1. razreda i ove godine na manifestaciji 130 godina Gimnazije Mostar si zapravo pobijedila na audiciji za voditeljicu, što je jedan izvanredan uspjeh. Kako se osjećaš, jesi li ponosna tim? Pa naravno da jesam, to mi je definitivno bilo veliko iznenađenje, pošto ja sam tu došla kao učenica 1. razreda, znam da ima i puno starijih i iskusnih učenika. Uosnovno sam često vodila neke priredbe i programe i onda sam se odlučila doći na audiciju i eto, prošla kako je prošla, pobijedila sam i zadovoljna sam. Marina, kako ti se svidjela Dorina interpretacija pjesme? Jesi li tako zamislila da se tvoja pjesma recitira? Jesam, apsolutno. Dorija je shvatila temu i donijela ju je vrlo jasno. Ona ima jako ugodan glas i ima jako dobru fonetiku i mislim da je jednostavno bez puno pretjerivanja iznijela pjesmu na pravi način. A Dorija, kako je izgledala tvoja priprema za ovo natjecanje? Pa pred samo školsko natjecanje je u školi održano par radionica za sve zainteresirane jer smo prolazili prvo kroz samu tematiku pjesme, zapravo smo obrađivali temu što se tu događa, kakvi osjećaji se kriju iza tih stihova i onda smo krenuli i na neke više tehničke stvari na koje se također treba paziti prilikom recitiranja kao što su stanke, intonacija, izraz lica i tako. Nakon što sam pobijedila na školskom natjecanju, za županijsko natjecanje sam se krenula intenzivnije pripremati sa svojim profesorom hrvatskog jezika, profesorom Josipom Zelenikom, gdje smo radili na svim tim, na prvi pogled, detaljima koji su potrebni za dobru izvedbu. A možeš nam reći koji su to detalji? Naprimjer, znamo da svaki recitator recimo treba imati tu boju glasa, neke stanke, ali što je još po tebi
što čini neku recitaciju izvanrednom ili vrijednom prvog mjesta? Prvo, naravno, ako je recitator mogućnosti da napamet nauči pjesmu jer je to odmah drugačija interpretacija. Nakon toga mislim da bi kvalitetna recitatorska izvedba bila onda kada recitator je sposoban iznijeti tu recitaciju stvarno u nekom recitatorskom, a ne glumačkom stilu, da nema sad tu nekih previše gesti ili pokreta koji bi nas dekoncentrirali od samog značenja pjesme i onda naravno tu se treba paziti na razne tehničke stvari kao što su duljina pauza, da su dovoljno duge da publika ako prvi put čuje može razumjeti barem malo o čemu se radi, boja glasa, intonacija, izraz koji recitator ima prilikom izvođenja i tako. Obje ste učenice glazbenih škola. Kako uspijete uskladiti te vaše dvije škole i mislite li da su profesori u gimnaziji imaju razumijevanja za te vaše obveze ili nastavne aktivnosti? Evo ja sam te sreće da su mi u gimnaziji, u glazbenoj školi profesori razumljivi što se tiče svega, stvarno znaju da imam, da su to ipak dvije škole i da imam puno obveza, a nekad mi znaju reći ajde u redu, možeš se sljedeći put ili ponovi, tako da, da. Da, slažem se također s Marinom, ista je situacija. Naime, kad god je trebalo možda, kad sam god trebala možda otići na neki koncert, sudjelovati ili nešto tako, nikad nije bio problem da me profesori puste ranije sa sata, ali nešto slično, uvijek su puni razumijevanja. A što se tiče toga kako stignem uskladiti sve obaveze, pa definitivno je tu najbitnija organizacija, ali unatoč tome treba često znati podnijeti neke žrtve. Hvala vam na gostovanju u ovoj epizodi. Hvala vama. I vidimo se uskoro.